Počela je nova školska godina, a mi smo posjetili učenike Srednje stručne škole Spasoje Raspopović koji pohađaju smjer tehničar modnog dizajna i njihovu profesoricu Mariju Stanković kako bi saznali kako škola ove srednjoškolce podstiče na kreativnost, inovativnost, razvijanje preduzetničkog duha. Zadatak škole je da na kreativan i zanimljiv način obrazuje učenike iz oblasti mode, tekstila i likovne umjetnosti. Nastavni plan bi trebalo da bude kreativan jer je i samo zanimanje takvo. Radmila, kako izgleda čas praktične nastave ovdje? Časovi praktične nastave su veoma zanimljivi. Oni se događaju u školskoj radionici. Na časovima praktične nastave učimo kako da ideje svoje prenesemo na odjevne materijale i učimo kako da šijemo i da izrađujemo materijale i da razvrstamo materijale kako da samostalno izrađujemo odjeću. Pored toga uvijek imamo zanimljive posjete i gostovaća predavanja. Također stalni smo gosti na sajmu, revijama, izložbama i mnogim kulturnim dešavanja kao i na Montenegro Fashion Weeku gdje smo svake godine ili učestnici ili gosti. Šta si naučila na prvoj godini, a šta te očekuje na drugoj, trećoj i četvrtoj? U prvoj godini smo učili jednostavne tekstile, u drugoj godini učimo žensku i dječju odeću, naredne godine, tačnije treće godine, učimo mušku i laku odeću, u četvrtoj godini, tačnije završnoj godini, učimo unikatnu odeću, što jeste po individualnim mjerama. Trudimo se da budemo što više maštoviti i kreativniji u stvaranju novih modela, pa tako stalno imamo nove izazove. Obično tvoji vršnjaci se ne opredjeljuju za modni dizajn. Reci mi zbog čega si ti odlučio da upišeš baš ovaj smjer? Pa nekako od malene sam ja, da kažem, vezan sad za ovaj smjer i ovo danas što učim. Zbog toga što kao manji sam uvijek znao da crtam, imao sam taj neki dnevnik pored sebe. Uvijek kad hoću da crtam, on je bio vezan i za pisanje, a i za crtanje. I tu sam crtao kao neke svoje kolekcije i modele i eto, to je nešto što me danas vezuje za ovo, a pored toga nekako sam uvijek kao manji se isticao što se tiče odijevanja. Veoma rano sam krenuo da se bavim i modelingom i samim tim to mi je dosta doprinijelo da kažem kojim ću putem da idem i pravcem. Već treća godina si ovdje, da li ti škola pruža ono što si očekivao upravo od ovog smjera? Pa da, naravno, prije svega to je najbitnije taj rad praktičan i imamo veoma opremljenu radionicu. Sve što ima jedna, kako kažem, tekstilna proizvodnja, to ima i naša radionica, mašine, alat, pribor i materijal za rad. Također, pored toga se nastavnici dosta trude da nam objasne i da nam prenesu to znanje i njihova lična iskustva sa time i pored toga da nam daju savjete za dalji, da kažem, put pred nama koji je da nam bude od pomoći ako budemo nastavili ovime da se bavimo nekada tako da. Da li ti ovim želiš da se baviš i nakon što završiš srednju školu? Pa nekako prva godina i druga je bilo, nekako sam gledao, možda bih se bavio, možda i ne bih i sad ova treća godina kako je raspust bio i sve prije toga, razmislio sam dosta o tome i rekao sam da je to za mene. Sam proces izrade odjevnih predmeta je složen od same ideje do realizacije. Nadam se da ću usavršiti taj proces i da ću samostalno naučiti da izrađujem odjevne predmete od ideje do gotovog proizvoda. Također kako da plasiram taj proizvod na tržištu, kako da se odnosim prema mušterijama, kako da se ponašam u poslovnom ambijentu. U školi se trude da nam daju što veću podršku kroz razne projekte da bi što kvalitetnije savladali predviđeno gradivo. Imaš li u planu da nakon škole nastaviš usavršavanje? Da, planiram dalje školovanje i usavršavanje. Želim da upišem fakultet. Smatram da ću
da će nam znanje i vještine koje steknemo tokom školovanja biti neophodno za budući rad. Nadam se da će mi školovanje pomoći da svoje znanje unaprijedim. Od malena sam želela da upišem ovaj smjer zato što je moda moje interesovanje od uvijek. Pored mode zanima me svaki drugi oblik umjetnosti, crtanje, glume, interijer. I kad sam bila mala počela sam da crtam i šijem haljine za lutkice i tad se stvorila neka moja želja da se bavim ovim poslom. Upisala sam ovaj smjer u želji da naučim da što bolje i kvalitetnije izrađujem odjeću kako za sebe, tako i za druge, što mi ovaj smjer i omogućava. I od uvijek sam maštala postanem ona dizajnerka. Da li je to što je modi dizajner na društvenim mrežama jedno od popularnih zanimanja uticalo na to da baš upišeš ovaj smjer? Sa razlogom jedan od najpopularnijih zanimanja jer ima perspektivu na više polja rada. Ovaj posao je veoma zanimljiv, kreativan i plaćen i lako se nalazi posao po završetku školovanja jer se svi moramo obući i obuti. Lično na moj izbor nije uticala popularnost ovog posla, već moja velika želja da se bavim ovim poslom u budućnosti. Marija, počela je nova školska godina, vi ste sa učenicima koji su na smjeru tehničar modnog dizajna. Da li škola ima sve što je neophodno da bi učenici stekli znanja i vještine koje će im trebati u budućnosti? 2017. godine, od kada se implementira obrazovni program tehničar modnog dizajna, uz pomoć Ministarstva prosvjete, Centra za stručno obrazovanje i uprave škole, smo uspjeli da preko IPA projekta dobijemo savremenu opremu, u stvari da opremimo našu školsku radionicu. Samim tim dobili smo veliki broj mašina, raznih, da kažem, kategorija i vrsta. Pored tih nekih osnovnih mašina, dobili smo i specijalne, imamo i šivaćih automata. Pored mašina dobili smo i opremu i pribor koji je potreban da bi se opremila jedna radionica kvalitetno. Ovo je za nas jako značajno bilo zbog toga što djeca su do tada imala priliku samo to da vide u ateljeima i radionicama, međutim sad imaju priliku da upravo rade na takvim mašinama i da savladavaju gradivo na jedan pravi i kvalitetan način. Koja znanja i vještine djeca mogu da steknu ovdje i da li su im ona dovoljna za rad u nekom ateljeu ukoliko nakon srednje škole odluče da ne nastave usavršavanje? Škola obrazuje dva smjera, tehničar modnog dizajna, četvorogodišnji smjer, i modnog krojača, trogodišnji smjer. Za vrijeme trogodišnjeg i četvorogodišnjeg školovanja djeca prolaze cijeli proces proizvodnje od početka, znači do kraja, do samog finalnog proizvoda. Kod nas nema mnogo dobrih krojača, stiče se utisak da nekako svi žele da budu modni kreatori. Da li dijelite to mišljenje i da li u posljednje vrijeme uočavate veće interesovanje učenika za ovaj smjer? Donekle bi se složila s vama da je možda malo veće interesovanje za tehničara modnog dizajna, ali smatram da je razlog tome zato što je ipak to četvrogodišnje zanimanje i negdje i roditelji i djeca možda teže ka tome da djeca postignu što veće obrazovanje normalno, dok nam je modni krojač četvrogodišnje zanimanje. Međutim, jedan i drugi su svakako tržištu potrebni i dobar dizajner ne može da se postane ukoliko neko ne zna da šije, što je veoma bitno, jer negdje i kad se smišljaju te ideje u glavi, mora da se vodi računa. Vi već kad planirate nešto, znate otprilike da li će to da bude dobro ili neće, na kojoj ćete mašini to da uradite, koji materijal ćete da iskoristite za to, koje mašine, tako da negdje to poznavanje šivenja negdje nam skraćuje to vrijeme same izrade i mislim da je jako potrebno jedno i drugo. Svakako su jedno i drugo deficitarna zanimanja na tržištu i uvijek se traže i dobri krojači i dobri šivači, pa i dizajneri. Šta bi savjetovali na kraju učenicima? Na koji način najbolje da svoja znanja i vještine koje su ovdje stekli primjene nakon školovanja? Pa prvi savjet koji bih im dala je da ne odustaju tako lako, lako i brzo, jer kao i svaki posao i ovaj posao zahtjeva, stvarno iziskuje veliko odricanje, strpljenje i rad, prije svega rad.
da bi postali dobri dizajneri, kao što sam i već i rekla i napomenula, i to je stvarno jako bitno, ja to uvijek ističem, bitno je da poznaju cijeli proces proizvodnje. Posebno ukoliko žele nešto svoje da otvore, u stvari da otvore svoj atelje neki ili radionicu, sutra da bi znali da prije svega upravljaju s tom radionicom, moraju da poznaju sav proces, pa da znaju i kako će da rasporede radnike, mašine, koje materijale da naruče, znači taj tehnološki dio isto, kako se, šta se sve dešava u toj radionici. Jako je bitno, znači, da taj proces savladaju dobro. Učenici smjera tehničar modnog dizajna sa svojim profesorima učestvovat će na Montenegro Fashion Weeku krajem oktobra.